Dragi naši najmlađi, dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Mali svijet. U današnjoj emisiji u sljedećih 20 minuta donosimo. Završilo je drugo izdanje Rock kampa u Puli. U Poreču je u petak otvorena osnovna škola Finida. Ostanite s nama. Wella, wella, wella. Washed all the dishes and I did lots more. I even put a dinner on a grocery store. Now my friend's the key next door. This little girl's gonna rock him. I left some biscuits for the pop. I put fresh water in his cup. Now my mom's gonna live it up. This little girl's gonna rock him. Nakon prošlogodišnjeg uspješnog prvog izdanja Rock Kampa Pula, održalo se i više nego uspješno drugo izdanje. Više o rock koncertu, polaznicima i radionicama upitali smo i voditeljicu kampa i organizatoricu. Rock Kamp Pula u nešto drugačijem izdanju, zapravo u drugom, rekli bi boljem ili većem izdanju. Što nas je to nas ili ove mališane koji su se priključili neki po prvi put, što ih je dočekalo? Pa dočekalo ih je prije svega jedna dobra vibracija, jedna dobra ekipa učitelja koji su s njima radili. Evo, i radit ćemo još sutra, znači 7 punih dana radimo radionice, unutar kojih imamo i druženje i puno nastupa, tako da evo danas je, večeras smo imali biti kao završni koncert, međutim sutra ćemo odraditi još jedan nastup u Banjolama u baru Paltana, tako da nešto opet drugačije, malo akustičnije izdanje, tako da evo svaki dan nešto novo donesemo, svako večer neki koncert. I to je ono što u biti čini ovaj rock camp posebnim, znači po cijeli dan smo u glazbi. Prvo smo produžili trajanje što je bilo nužno jer jednostavno i ovo nam je kratko, ali nažalost mislim da ćemo se zadržati na ovom broju dana, znači to smo promijenili. Ostalo, evo pa manje više koncept je isti, samo smo imali više vremena da se posvetimo svakom pojedincu, znači ne samo u smislu glazbe, nego imamo tu djece koja su sramežljiva, koja su povučena, znači da ih nekako pridobijemo, da se druže, da se spoje sa drugom djecom. Imamo dakle goste isto tako, polaznike iz Njemačke, iz Trsta, iz Slovenije, znači nismo samo naši domaći, tako da je to ono najljepše, kad vidite njih svih skupa na pozornici, kako se druže, kako se lijepo izgrađuju kao osobe. A glazba je tu ono popratni moment koji ono mora biti tu. Kada glazba ima glavnu riječ, onda jezik nije barijera. Naravno, nema, svi pričamo, pjevamo. Tatjana nam je otkrila i više o predavačima koji su ovih 7 dana vodili talentirane glazbenike kroz radionice. Imali smo radionice pjevanja, gitare, bas gitare, bubnjeva i klavira. Predavači su znači za pjevanje, tu nam je glavna bila Tijana Kruškić svaki dan, znači naša u biti Njemica, međutim naše gore list, tako da se ona dobro sporazumijevala sa svima nama i znači ona nam je i prošle godine predavač bio, tako da smo je zadržali jer je pre. Dakle, njoj isto tako se pridružila i profesorica Sofija Cingula koja nas je uvela malo u nekakve klasične načine upjevavanja koji, dakle, svakom pjevaču trebaju da bi bili što bolji pjevači i nužni su, dakle. Onda na gitari smo imali Zorana Šmica iz Varaždina koji u biti živi i radi u Puli i jednog mladog Japanca, sad ću fulati, Mamoru Satoh, znači taj nije nešto između R i L, ok. Onda na basu nam je bio naš Puležan Sandro Peročević, profesor kontrabasa inače u glazbenoj školi. I na klaviru nam je bio Carlos. Prošle godine kad smo pričali, ako se ne varam, rekla si da je pjevanje bilo najveći hit i najviše je bilo zapravo polaznika na pjevanju. Ili to ostalo ove godine ili se nešto promijenilo? Naravno, svi bi htjeli biti zvijezde, tako da se najviše, ili znači je to biti onako frontman, front girl, ili je to onako bubnjari su isto fora, gitaristi i tako. Ali uglavnom, omjer je i dalje vodeći kod pjevanja. Međutim, onda tu ovi drugi malo profitiraju jer imaju manje učenika pa se mogu više posvetiti, ali evo, čuli ste, vidjeli ste, pjevači su stvarno izvrsni.
Kako si ti osobno zadovoljna kampom i današnjom evo krunom večeri? Ma uvijek prezadovoljna, evo, samo možda da imam još koji sat više sna, onako ubaciti u tih 24 sata, onda je bilo super. Ovako, gradimo područnjake, ali preživjet ćemo. Vidimo se i sljedeće godine. Naravno, šta pitaš? Onih mladih polaznika doznali smo kako im je bilo u kampu, te namjeravaju li se vratiti i sljedeće godine. Luka Jureć, imam 12 godina. Gdje to je? Toni Drandić, imam 11 godina. Recite mi ove dvoje, jeste li bili prošle godine u kampu i zašto ste se uopće odlučili prijaviti? Ja nisam, a došao sam zato jer mi izgleda jako zabavno. I je li bilo zabavno? Je. A zašto si ti odlučio doći u Rock Camp? Ja sam bio i prošle godine i ja sam se odlučio doći u Rock Camp jer jako volim rock glazbu. I... A reci mi, kad usporediš prošlu godinu i ovu, kako ti se čini ova godina? Sad je kamp bio i nešto duži i više ljudi. Pa ne znam, nekako mi je bolji ovaj kamp zato što i nismo morali ići mi negdje na ručak, nego su nam ovdje donosili ručak. Čekaj, rock kamp, kamp glazbe, a ti pričaš o ručku. Pa, mislim, a i pjesme su bolje ove godine, nekako i sve. Zanima me za neko ko je prvi put, šta si ti sve naučio iz ovog kampa? Puno, razne vrste muzike, kako se šta svira i tako. Jel možeš postati dobar bubnjar u samo 7 dana? Ne. Ne. Ali možeš naučiti neke tehnike koje će ti pomoći da postaneš jednog dana uz puno vježbe dobar bubnjar? Da. Hoćeš se sljedeće godine vratiti u kamp? Sigurno. A ti? Da, naravno. Hvala vam, dečki. I šta? Maja, ako se ne varam, i prošle godine smo se sreli na istom mjestu, možda unutra. Ne? Ovo mi je prva godina na kampu. A da, onda mi mora da smo se sreli negdje drugdje jer si ti meni jako poznata. Vjerojatno jesmo. Prva godina, evo, zašto si se odlučila prijaviti? Pa prije 10 mjeseci sam počela svirati gitaru, dakle dok je trajao prošli kamp nisam još svirala gitaru. Sada mi se činila kao jako zanimljivo iskustvo da probam malo svirati onako na stage-u, džemati sa bendom i mislim da sam to doživjela kao jedno jako pozitivno iskustvo, mislim super je bilo. Dakle ti si bila na radionici gitare? Da, jesam. Reci mi, molim te, od ovoga što ti inače pohađaš, dakle, gitaru i sviraš, koliko se je radionica sama razlikovala? Dakle, kako se koncipira vježbanje gitare u samo 7 dana? Pa ja vjerujem da ne možete naučiti svirati gitaru u 7 dana, ali definitivno možete bolje naučiti svirati u 7 dana. Dakle, na ovih 7 dana smo usavršavali neke tehnike i uglavnom smo radili na pjesmama za nastupe. I ja moram se pohvaliti da sam prvi put u pjesmi koristila bare hvatove na gitari. Ako ne znate što je to, googlajte. I to mi je bilo baš vrlo zanimljivo. Imala sam odličnog učitelja koji je došao čak iz Japana, Mamuro, i s njim sam se super provela, ona si mnogo naučio. To znači da nastavljaš dalje i sa gitarom i sa kampom, pretpostavljam. Joj, nadam se da ću doći sljedeće godine. Nikad se ne zna, ali nastojat ću doći. Svakako. Kada bi ocijenili ovako školski, jer nam ubrzo počinje škola pa moramo i to, kamp s kojom ocjenom od 1 do 5? 6. Odlično, hvala ti. Hvala vama. A kao što smo čuli na početku od Tatjane, polaznici nisu samo iz Hrvatske. Doznali smo više od kuda sve polaznici dolaze, te kako se njima svidjelo u našoj zemlji i u našem gradu. My name is Ibu Zizoproska and dolazim iz Južnoafričke Republike, iz Johannesburga, ali živim u Njemačkoj. Kako si se našao u ovom kampu u Puli? Ja sam u Njemačkoj u Kulbahnhofu, Gifhorn.
To je glazbena škola u njemačkom gradu Gifonu, koji je grad partner s Pulom. I tamo je Billy Ray menadžer, moj, zapravo menadžer benda i moj mentor, i on nas je doveo ovdje. Ti si pohađao radionicu pjevanja, je li tako? Da, jesam. I, je li ti se svidjelo? Da, svidjelo mi se. Ne mogu to ni opisati riječima. Bilo je odlično, ima takvih zanimljivih umjetnika, glazbenika u Hrvatskoj. Bilo je stvarno odlično. A ovo cijelo iskustvo, osim pjevanja, jesi li stekao možda neko novo prijateljstvo? Da, bilo je perfektno. Ovdje su ljudi stvarno dobri. Svako na svoj način. I svidjelo mi se. Ako sljedeće godine budeš mogao, bi li se volio ponovo vratiti? Da, vratio bi se. Zasigurno bi se vratio. My name is Billy Ray Schlag. Moje ime je Billy Ray Schlag i ja sam ovdje uglavnom kao učitelj za probe benda. Mi radimo ovdje soul i funk glazbu, a u toj glazbi je jako važna povezanost benda. Eto, to ovdje predajem. Ako se dobro sjećam, vidjela sam te ovdje i prošle godine, pa možda mi možeš reći koja je razlika? Mislim da je ove godine, pa dobra stvar je da imamo kombinaciju. Mogli smo dovesti naše njemačke studente i imamo dvije skupine, dva benda, New Soul generaciju i a cappella. I vrlo lijepo vidjeti svu tu djecu iz cijele Europe zajedno kako sviraju rock and roll i soul glazbu. I da, htjeli smo stvoriti stvar koja će potrajati i to je razlog zbog kojeg smo htjeli spojiti djecu. I čak iznad glazbe stvoriti prijateljstvo i povezanost. Možemo li se osvrnuti možda i na današnju večer, nastupe? Kako si zadovoljan? To je, wow, jednostavno, nevjerojatno. Mislim da imam neke odlične studente u Njemačkoj. Imamo tamo i glazbenu školu, ali ovo je tako posebno. Lijepo je doći ovdje i vidjeti izvrsno talentirane mlade glazbenike iz Hrvatske. I nema nijednog učenika koji nije izvanredan. A večeras su svi jednostavno poludjeli. Ja nisam prestao plakati. Bio sam svirao na klaviru i na bubnju neko vrijeme i nisam mogao prestati plakati. Tako da ako ste me snimali, vjerojatno ćete me vidjeti. A nadam se da ćemo te vidjeti i sljedeće godine. Naravno, ne idem nigdje.
U petak se u gradu Poreču otvorila osnovna škola Finida. U 11 sati i 30 minuta započeo je svečani program otvaranja, na kojem je više rekao i gradonačelnik grada Poreča. Puno smo uložili zadnjih godinu i pol, evo radi se na ovoj školi kako smo i obećali, svi radovi su na vrijeme gotovi, znači bili gotovi. Evo ova je godina, točno 40 godina nakon otvorenja osnovne škole u Poreču, dakle davne 1978. Sa početkom rada ove škole, dakle od ponedjeljka 3.9. svi naši osnovnoškolci u Poreču imat će jednosmjensku nastavu i to je ono što smo mi htjeli u našem gradu, promjena života na bolje, kvaliteta života na bolje, da djeca imaju više vremena i za sebe i za svoje roditelje i za sve one aktivnosti u slobodnom vremenu, dakle popodne. Evo ovo zdanje škole prostire se na gotovo 4 hektara, evo uz samu školu tu je i velika trodilna sportska školska dvorana, tu su vanjska igrališta, tu su vanjska parkirališta, dakle sve je uređeno kompletan okoliš na gotovo 4 hektara kao što sam rekao i isto tako uređuje se upravo i pri kraju i nova prometnica koja će doći do same škole u duljini od kilometra. Ovo je po zadnjem standardu Republike Hrvatske, znači za što je škola i dobila sve potrebne dozvole, sve potrebne suglasnosti od same države. Naravno, kako što je i ministrica spomenula, tu su i informatičke opreme i svi oni potrebni kabineti, što nažalost ih nema u svim našim hrvatskim školama. Po tome je ona najmodernija, uz to, opet ću ponoviti, tu je i školska velika sportska dvorana što daje sigurno jedan plus našoj osnovnoj školi. Kad govorimo o sportskoj dvorani, ne mogu ne reći da je to već šesta javna sportska dvorana u Poreču. Kad gledate da je Poreč jedan grad od 17.000 stanovnika, a 6 javnih velikih sportskih dvorana plus 2 još privatne, dakle ja mislim da puno veći gradovi bi htjeli imati ovakav standard kao što ima naš grad. Nekoliko riječi Porečanima uputila je i Blaženka Divjak, ministrica znanosti, obrazovanja i sporta. Drage Porečanke, Porečani, dobar vam dan. Nadam se da sam to dobro naglasila. Poštovani gospodine župane, gospodine gradonačelniče, gospođo ravnateljice, drage učiteljice i učitelji, učenice i učenici, cijenjeni gosti, bilo mi je posebno zadovoljstvo 27. kolovoza, dakle prije nekoliko dana, potpisati rješenje o početku rada osnovne škole Finada ovdje u Poreču. A posebno sam sretna da sam danas s vama ovdje, imam vam priliku čestitati na završetku ovog velikog, značajnog projekta i zahvaljujem svima vama koji ste u njemu učestvovali na različite načine i koji ste prepoznali obrazovanje kao prioritet. Po tome se zapravo razlikuje razvoj društva, razvoj gradova, razvoj županija, u kojoj mjeri su u stanju prepoznati da je naš najvredniji, najvažniji, najveći potencijal, razvojni potencijal su zapravo ljudi, a prije svega mladi ljudi. I hvala svim investitorima, hvala graditeljima, a svim učenicima, učenicama, učenicima, učiteljima, učiteljicama i svim zaposlenicima ove škole želim da s radošću krenu u novu školsku godinu u našu školu za život. Hvala vam. A samo otvaranje škole uljepšali su i oni najmlađi svojim kreativnim nastupima. Parečivali. U školu je triba pojti, pa sale su ferije lipe,
i novi će život dojti. Su po hiži torbe i skali i matere tentali. Kamo su njim knjige skrile, aš su di boto zabili kad su zadnji put štili. Po hiži su se smijali, kako su se rabivali da he ne moru najti. A bile su kad su he puštili kad je škola finila. Na škanci u kutu i mine na putu, brižne knjige male. Hvala gostoj šetembre i žabon, per kalari parangaj, edi fatti le ora dei niboni, kaška kome i papagaj. Ja sam Juraj, prezime mi je Debeljuh i imam 11 godina. Ti već ideš u osnovnu školu, tako, koji razred? Šesti ću sad ići. A u kojoj školi si ti? Ja sam u školi Bernardo Paljantin, talijanskoj. I šta ti kažeš na ovu školu danas što si pogledao? Šta sve ima? Kako ti se čini u usporedbi s tvojom školom? Mnogo je veća. Uh-huh. Ima puno različitih stvari. Više od naše i sve je novo. Ti se sviđa kad je ovako novo? Da. A tebi je pripala čast da održiš i neki program i pjevao si nam na početku, jel' tako? Da. Šta si to otpjevao? Ne znam ime baš točno, ima pjesme, no moglo bi se reći da je ime San Martin. Jesi zadovoljan izvedbom? Da. A pljeskom? Da. Okej, hvala ti. Upoznali smo i mladog prvašića koji je uz ministricu i župana imao čast prerezati vrpcu te otvoriti novu školu. Godina imam 6, a prezivam se David. Tu Pršurić. A kako se zoveš? David. David, hoćeš ti krenuti u ovu školu? Jesi ti prvašić? Da. Jesi uzbuđen? Kako ti se sviđa ova škola? Lijepo. Je lijepa? Ja sam primijetila da si ti bio glavni, ti si sa jednom curicom još razrezao vrpcu kako bi svi mi mogli ući u školu, jel' tako? Da. A jesi sretan što kreće škola? Da. Jel' se veseliš? Da. Jel' bilo lijepo u vrtiću? Tako, tako. U školi će biti bolje? Da. Bravo, daj 5. Dakle, osnovna škola Finida u svom sastavu ima jednu područnu školu, to je škola u Novoj Vasi. U osnovnu školu Finida, matičnu školu, krenut će oko 490 učenika plus 67 učenika u područnoj školi Nova Vas, tako da će osnovna škola Finida sveukupno imati oko 550 učenika. U razu imamo različiti broj učenika s obzirom na priljev i na upise koji su se dogodili tijekom ljeta, tako da neki razred imaju po 26-27, što je blizu granice maksimum broja učenika u razredu prema pravilniku, ali imamo i razrede po 16, 17 i 18 učenika. Ja vjerujem da ćemo tijekom godina, kada se upisi u školu budu realizirali zaista prema upisnim područjima, jer ove godine znate da je bila iznimno drugačija situacija, da su djeca već bila, imala prijatelje u svojim razredima, da nije bila podjela baš striktno po upisnim područjima. Vjerujem da će to biti u idućim godinama bolje i da će se ravnomjerno rasporediti učenici u jednu i drugu školsku zgradu, odnosno dvije škole. Razredni odjeli su formirani i mi u ponedjeljak krećemo sa formiranim razrednim odjelima. U ponedjeljak će razrednici preuzeti svoje učenike, uvesti ih u školu, učenike od 2. do 8. A za prvašiće imamo program malo kasnije. U tom dočeku prvašića pridružit će nam se i gradonačelnik, pa dok obiđe i ostale škole u kojima ulaze prvašići, pridružit će se i nama. A otvaranje škole i prijem prvašića u Poreču u osnovnoj školi Finida pratit će i naša televizija. Više o tom prijemu možete pogledati sljedećeg tjedna u vijestima TV Nove i sljedeće nedjelje u emisiji Mali svijet. Stigli smo do kraja još jedne emisije Mali svijet.
Dragi prvašići i dragi školarci, želimo vam puno sreće i vidimo se u školskim klupama. Doviđenja!